a bio je Kristov. Bili su po mjeri Kristovoj, ali su smetali nekima, nisu ulazili u nečije okvire. No naši ubijeni prešli su granicu pred kojom čovjek može samo bespomoćno priknuti i pružiti ruke nekome koji ih može pomoći, jer je svemoćan. Suobličiti se Kristu raspetome, te slobodno poput Stjepana prvomučenika reći, vidimo otvorena nebesa. Otvorena nebesa u Kristu i njegovu uskrsnuću. Ova će nas naša pobijena subraća i sve ove žrtve nadahnuti za naš život danas. Da budemo vjerni i kad zato treba život dati. I zato bi i naš ispit savjesti mogao biti pred Tobom, Gospodine Isuse Kriste. Ispitujemo što je to u životu sitno i jadno, a što je to veliko. Što je to važno od onoga što mislimo i u što svoje snage trošimo. Koliko je naših briga, naših strahova koje nam ne trebaju, koje danas jesu, a sutra ih nema. Što nam je to potrebno u životu i što je to istina i što je to maska i kad će maske početi padati. I dok od srca u ime Hercegovačke, Franjevačke provincije zahvaljujemo župniku Don Jakovu Cikojeviću i svim vama, dragi župljani Zagvozda, na svemu što ste učinili pri pronalasku i otkopavanju ove masovne grobnice, mi danas želimo i pružamo ruke vama, braćo naša ubijena, i osjećamo što nam zbori vaša od očiju suza vruća, da ne može nikad biti bez Golgote uskrsnuća. Amin.